zemljo Hrvatska, krvlju natopljena, kuda tvoje krvi potoci uviru? Hoćeš li se ikad suzam oškropljena otkupiti grijehu, dovinuti miru? Nije visok tko na visu stoji, niti je velik tko se velik rodi. Visok je tko u nizu stoji i koji visinom nadmašiva visine, a velik je tko se malen rodi,
ali kad padne golem, grob mu treba. Poštovani, pozivam vas da minutom ponosne hrvatske tišine odamo počast svim palim, nestalim i umrlim braniteljima, svima koji su položili svoj život na oltar domovine. Neka im je vječna hvala i slava. Počivali u miru Božijem. Cijenjeni gledatelji 4. programa Hrvatske televizije, dragi slušatelji Hrvatskog radija, Radio Split, pozdravljamo vas sve u domovini, ali i izvan granica Lijepe naše. Iznimna čast i zadovoljstvo mi je sve vas srdačno pozdraviti u prigodi Svečane akademije 30. obljetnice od osnutka legendarne 4. gardijske brigade. Čast je danas prisjetiti se na generaciju koja nas je obranila, koja nas je na tegobnom putu k slobodi stvorila suvremenu Hrvatsku. Cijenjeni svi, pozdravljamo vas iz Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu, hrama splitske i hrvatske kulture, mjesta gdje se u pleteru zajedništva susreću simboli našeg hrvatskog identiteta s junacima i svjedocima hrvatske nam povijesti. Sjećanje je to na junake silnih dijela, čudesnih zahvata, koji su se borili i izborili mir i slobodu na radost nadolazećih generacija. Svijet bijaše svjedokom njihove borbe i njihove pobjede. Sjetimo se njih koji su hrabro pod ovu zastavu stali i sve bitke časno dobili. Dobro večer vam želim svima skupa što ste došli i zahvaljivan što ste došli uveličati ovaj naš veliki jubilej 30 godina naše postrojbe. Poštovane obitelji poginulih i umrlih pripadnika 4. gardijske brigade, drage pripadnice i pripadnici naše 4. gardijske brigade, potpredsjedniče Sabora Ante Sanader, potpredsjedniče Vlade i ministre hrvatskih branitelja Tomo Medved, savjetniče ministra obrane Ivice Ušljevrka, načelniče glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske Robert Hranj, zapovjedniče Hrvatske kopnene vojske Boris Šerić, župane Blaženko Boban, gradonačelniče Andro Krstulović Opara, uvaženi gosti i poštovatelji 4. gardijske brigade, dame i gospodo. Po već ustaljenom običaju predsjednik ove udruge nikad, a posebno ovaj dan, nije bilo samo dužnost i obaveza, nego je to čast i nadasve odgovornost. Nije mi nakana danas prepričavati povijest naše postrojbe, govoriti o nama, ponajmanje ići pute hvalite nas usta naša. Još manje nam je nakana s ove vremenske distance popravljati našu povijest i ratni put. Mi tu nemamo šta popravljati i uljepšavati. Tu povijest s ponosom ističemo, njom se dičimo, a povijest i memorija našeg naroda nepogrešivo će znati ocijeniti važnost i vrijednost ovog dana i ove postrojbe. Na nama je samo da sačuvamo i svjedočimo o onome što je i kako je bilo. Svjesni smo kako su istina i pravda prečesto spori, a ponekad naizgled nedostižni.
ali isto tako svjesni smo da prije ili poslije ugledaju svjetlo dana. 30 godina je relativno puno i malo. No ne radi se o tome ili puno ili malo dana, nego je pitanje kakvi su to dani. Ti naši dani su bili dani ponosa i slave. Njima se i danas ponosimo. Ne branimo nikome promatrati, razgovarati, propitivati i razglabati ono što smo radili. Ali neka to bude u kontekstu vremena i prostora, vodeći se isključivo kriterijima istine i poštenog odnosa. Ovako govorimo jer, složit ćete se, gotovo su sve obljetnice i vrednovanje Domovinskog rata kontaminirane naknadnom pameću nekih pojedinaca ili interesnih skupina, čiji je kriterij jedino i isključivo njihov prečesto prljavi trenutni interes. Ovisno o tim trenutnim interesima, temelj suverene Hrvatske, Domovinski rat, vrednuje se u rasponu od svetinje do zločinačkog poduhvata. Stoga su nam razumljive, ali nam nisu prihvatljive podjele koje se javljaju u društvu, pogotovo oko ovakvih i sličnih datuma. Napomenuo bih kako je u onim ključnim trenucima jedini interes momaka sa crvenom beretkom bio samo slobodna domovina Hrvatska, ne umanjujući ničiji doprinos u tom procesu, jer je ogromna većina dala puno, ali neki su dali sve. Samo je iz naše brigade 200 onih koji su dali sve, život. I danas plaćamo cijenu. Mnogi naši umiru prerano od posljedica rata, ali i od omalovažavanja, ponekad i vrijeđanja i nezahvalnosti i nebrige društva. Svjesni smo kako nova vremena imaju svoje izazove i probleme. Nažalost, mnogi društveni problemi imaju korijen u bolesnim ambicijama pojedinaca ili interesnih skupina koji se pokušavaju opravdati višim interesima ili međunarodnim okolnostima. Gospodo, viši interes je samo domovina, stoga uskladite svoje ambicije s ovim interesom i stvari će brzo doći na svoje mjesto. A kući će se vratiti gotovo 500 000 onih koji su otišli. Jasno nam je da je ekonomski razvoj danas jedan od prioriteta, ali to ne znači da je sve na prodaju. Uz toliko isticanu struku i stručnost postavljanje pitanje gdje je kriterij poštenja i pravednosti. Bez ove kombinacije neće ići. Nisu li kojim slučajem upravo nepravda i nepoštenje mnoge otjerale od kuće? Vodeći se upravo kriterijima, uspjeli smo domovinu obraniti, stvoriti i osloboditi. Ispravnost našeg cilja držala nas je zajedno i tjerala na osobnu žrtvu. Ne bi bilo loše vrijednosti koje su nas vodile u Domovinskom ratu i vama danas budu na prvom mjestu. Ako ste vi podijeljeni, nas ne dijelite. Mi pripadamo samo svom narodu. Kršteni smo imenom Zbora narodne garde na današnji dan prije 30 godina. To smo bili i to ostajemo. Drugog imena nemamo niti nam treba. Okrenuti smo budućnosti, ne zaboravljajući i ne stideći se svoje prošlosti. S nama i na nas uvijek i svugdje mogu računati samo oni kojima je domovina i njezin boljitak misao vodilja u razmišljanju, djelovanju i govoru. Još jednom zahvaljujem svima koji su došli na ovo naše slavlje, a svima, posebno pripadnicima 4. gardijske brigade, čestitam 30. obljetnicu. Hvala i Bog vas poživio. Moj otac srca većeg nego sunce. Moj otac glasa ljepšeg nego govor mora. Moj otac tijela koje nadvisuje brda. Moj otac duha koji učovječi kamen. Moj otac kojega satra
gladno nebo i gladna zemlja. Dirnu mi ruku svojom slomljenom rukom i reče: blagu riječ za ovu zemlju kaži, sine. Moj otac, glas dubine, moj otac trava u rebrima, moj otac sunce u stijenama, kako da te silna opjevam, ja malen oče. Još i danas sve me na njeg sjeti, stari šešir visi pokraj vrata, i što mati znala mi je reći, Bog je dao srce mu od zlata. Još i danas čujem one riječi, samo dobre Bog na kraju čeka. Zato, sine, od svih mojih riječi nek u srcu ostane bar neka. Otišao je otac moj polako, otišao je stazom što vijuga, pratile ga neke stare pjesme, sve do rijeke kojom teče tuga. Otišao je vjernik kad se bude, kao da u šetnju neku kreće. Otišao je sini zima jutra, da li je znao da se vratit neće. Rasulo se jutro kroz ramicu, sve je tu, a njega nema više. Tuga ušla tamuri kroz žicu, i ko da su pjesme sada tiše. Otišao je otac moj polako, otišao je stazom što vijuga, pratile ga neke stare pjesme, sve do rijeke kojom teče tuga. Otišao je vjernik kad se bude, kao da u šetnju neku kreće. Otišao je sini zima jutra, da li je znao da se vratit neće. Otišao je sini zima jutra, da li je znao da se vratit neće. I naviru sjećanja na junake, ratnike, na junaštva postrojba svih, sjećanja na život, pun, osmišljen, kad noć i dan graničili su zorom, bez odmora i bez sna,
s licima koja naglo stare, predani dijelu, kad čovjek, ovaj svaki, bio je domovina. Njihovo zajedništvo čini najvećeg čovjekoljublja. I ja ne vjerujem da itko posjeduje savršenije i privrženije ljude od tebe, Hrvatska. Poštovane obitelji poginulih pripadnika 4. gardijske brigade, dragi invalidi Domovinskog rata i svi oni koje je već Hrvoje pozdravio i svi koji ste nazočni ovdje, a i gledatelji i slušatelji, čestitam svima 30. obljetnicu 4. gardijske brigade naših pauka. Prije svega želim izraziti zahvalnost svim našim poginulim pripadnicima i ranjenima i veliko poštovanje njihovim obiteljima. Kao što kažu riječi naše himne 4. gardijske brigade, resnih ih skupi na zov domovine i mladost jurnu. Točno tako je i bilo. Kao jedan od utemeljitelja brigade i drugi ratni zapovjednik, želio bih izraziti zahvalnost svim pripadnicima 4. gardijske brigade, dragovoljcima iz Splita i šire okolice, cijele Dalmacije, Bosne i Hercegovine i inozemstva. Oni su najzaslužniji zato što je 4. gardijska brigada bila uspješna u provedbi svojih borbenih zadaća i zajedno s drugim gardijskim brigadama i postrojbama Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova pobijedila neprijatelja u ratu, tadašnju Jugoslavensku narodnu armiju, četnike i srpske dragovoljce. Isto tako želim istaknuti zapovjednike postrojbi u brigadi od najniže do najviše razine zapovjedanja koji su doprinijeli njezinome ustroju, razvoju i uspješnim borbenim djelovanjima. Posebno bih istaknuo zapovjednike koji su junački poginuli tijekom borbenih djelovanja. Jednako tako izražavam zahvalnost svima koji su pomagali u ustroju i razvoju brigade, civilnim vlastima na svim razinama, gospodarstvenicima, osobito ovdje u Splitu, našem iseljeništvu, bolnicama koje su liječile naše ranjene suborce, Katoličkoj crkvi, našim ratnim vojnim kapelanima, Hrvatskoj radioteleviziji i novinarima. I na kraju bih naglasio jednu činjenicu, izuzetno važnu po mome osobnome mišljenju, koja se nedovoljno ističe, a to je: naš Domovinski rat je bio prvi rat u našoj dugoj povijesti u kojem se Hrvati nisu ubijali između sebe. To zajedništvo i veliko domoljublje za narod, državu i njezine građane je kapitalno nasljeđe Domovinskog rata koje je omogućilo stvaranje i pobjedu Hrvatske vojske, a isto tako stvaranje, razvoj neovisne i samostalne Republike Hrvatske. Čuvajmo to nasljeđe i gradimo svoje djelovanje na tome kako bi bilo još ljepše i bolje živjeti u ovoj našoj Hrvatskoj, najljepšoj zemlji na svijetu. Hvala domovini vjeran. Hoće li tko pjevati o tebi kad mene ne bude, kad mi život oči zaklopi ljubavi? Hoće li o zvijezde nebo kititi, kao ptice tu se gnjezditi? Hoće li se itko voljeti kao mi? Taj dan kada ode
ja. Kada zaspem korak dublje od sna, ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, lane, na tom svijetu puno vukova? Nova jutra kad te snenu probude, a s desne strane mene više ne bude. Ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, lane, na tom svijetu puno vukova? Ako me voliš, draga, ne postoji granica koja dijeli ovaj svijet od onoga. Ako me voliš, draga, nije zadnja stanica, samo je ljubav tajna dvaju svjetova. Knjiga puna ratova, svaki list je more divnih valova. Ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, lane, na tom svijetu puno vukova? Postoji granica koja dijeli ovaj svijet od onoga. Ako me voliš, draga, nije zadnja stanica, samo je ljubav tajna dvaju svjetova. Neka se pjesme dignu, ravno do neba stignu i dobre duše nek mržnju sruše. Nek vjera bude snaga ili za kućnog praga, nek bude znanja i blagostanja. U život jer zakrenu, čovjek nek voli ženu kao ja tebe. Ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, lane, na tom svijetu puno vukova? Ako me voliš, draga, ne postoji granica koja dijeli ovaj svijet od onoga. Ako me voliš, draga, nije zadnja stanica, samo je ljubav tajna dvaju svjetova. Taj dan, 'Kada odem ti ja,
poštovane obitelji poginulih, umrlih i nestalih pripadnika 4. gardijske brigade, poštovani potpredsjedniče Sabora, potpredsjedniče Hrvatske vlade, ministre hrvatskih branitelja, poštovani župane, gradonačelniče, načelniče Glavnog stožera Hrvatske vojske, dragi suborci, hrvatski branitelji i pripadnici 4. gardijske brigade, hrvatski vojnici, generali pobjedničke Hrvatske vojske, dragi prijatelji, gosti i uzvanici. Uistinu je poseban osjećaj biti danas ovdje s vama kad obilježavamo 30. obljetnicu ustrojavanja, odnosno rođenja naše druge obitelji, legendarne 4. gardijske brigade. Svim pripadnicima, svojim prijateljima, suborcima koji su se borili pod zastavom i oznakama 4. gardijske brigade, ali svim našim građanima kojima je 4. gardijska brigada i Hrvatska vojska u srcu čestitan današnji dan. Na početku kao vojnik, kasnije kao zapovjednik 4. gardijske brigade, bila mi je čast boriti se zajedno s vama, dragi suborci, za našu slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Želim u ovoj prigodi iskazati svoju duboku zahvalnost svim bivšim pripadnicima 4. gardijske brigade, prvom ratnom zapovjedniku 4. gardijske brigade, pokojnom generalu Jeliću, našem drugom zapovjedniku generalu Šundovu, našem zamjeniku generalu Matijašu, gospodinu Kotromanoviću i svim ostalim zapovjednicima, časnicima, dočasnicima, vojnicima 4. gardijske brigade. Preko 7,5 tisuća pauka tijekom Domovinskog rata prošlo je kroz brigadu. Ti muškarci i žene bili su obični ljudi, sve dok nisu osjetili poziv domovine. Napustili su svoje obitelji, svoje domove, svoje živote, ne radi priznanja ili časti kojem danas iskazujemo. Borili su se za mir, za tisućljetni san. Iza njihovih koraka rađala se sloboda. Svaki od njih, u skladu sa svojim mogućnostima i sposobnostima, dao je svoj doprinos u izgradi nepobjedivog ratnog stroja kao što je bila 4. gardijska brigada. Posebnu zahvalnost upućujem našim palim suborcima, istinskim herojima koji su za domovinu dali ono najvrijednije, svoje živote. Hvala i njihovim obiteljima. Kao što je Don Ignacije rekao, to su ljudi od Boga poslani, da vode narod prema budućnosti, prema sreći. I usmjerili su i doveli Hrvatsku prema boljoj budućnosti. Oni su svoje živote ugradili u temelje naše državnosti i dok je god Hrvatske države i našeg naroda, na ovim prostorima moramo vjerno čuvati uspomenu na njih i njihova djela. Spokoj svim zemlja nek da, svim junacima, himna 4. gardijske brigade. Njihova imena i slike u kapeli Svetog križa na Dračevcu vječno će svjedočiti o istini i bolnoj sudbini koju je naš narod prošao tijekom Domovinskog rata. Dragi prijatelji i suborci, prisjećamo se danas teških izazovnih vremena, kada je trebalo imati smjelosti i veliku dozu hrabrosti da bi ustrojili gardijsku brigadu. Hrvatska je bila žrtva brutalne velikosrpske agresije i prvi predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, znao je da je pred našim narodom dug i krvavi rat za slobodu. Znao je da taj rat može dobiti samo profesionalna vojska, gardisti, te je zato diljem naše domovine krenulo ustrojavanje gardijskih brigada. Naravno da su veliki doprinos dale i pričuvne i domobranske postrojbe, kao i naša policija, ali gardijske brigade bili su ta udarna snaga. Dalmatinci, ali i Hrvati iz drugih dijelova Lijepe naše, te iz Bosne i Hercegovine, iznjedrili su udarnu snagu 4. gardijsku brigadu Hrvatske vojske. Sam početak djelovanja brigade je bio jako težak. Nismo imali naoružanje kao neprijatelj, ali imali smo nešto drugo što je presudilo. Imali smo strašnu volju i želju, imali smo srce i ljubav prema rodnom kraju i našoj domovini. Korak po korak, godina po godina, rasli smo u organizacijskom smislu i po pitanju obuke i naoružanja, te smo kroz 4 godine izrasli u nepobjedivu vojnu silu, jednu od najboljih gardijskih brigada. O našoj brigadi i našem časnom i slavnom ratnom putu puno je toga rečeno i napisano, a najbolje nas je opisao ratni ministar Gojko Šušak, koji je rekao da Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada, a da su sve dobro ustrojene i da su sve dobro obučene, a da je jedna udarna, a to je 4. gardijska brigada. I uistinu smo bili udarna brigada
koja je lomila neprijatelja, koja je dobila sve bitke u Domovinskom ratu. Crvena beretka, gdje god da bi se pojavila, donosila je mir i sigurnost i nadu, a neprijatelju strah u kostima. Operacije u kojima smo sudjelovali bili su vrhunski i pripremljene i provedene, a posebno smo ponosni krunu svih operacija i pobjeda u Domovinskom ratu na Oluju. Nikada neću zaboraviti onaj osjećaj kada smo zajedno sa našim suborcima iz 7. gardijske brigade ušli u hrvatski Knin. Dragi prijatelji, budimo ponosni što smo bili dio moćnog ratnog stroja, kao što je bila 4. gardijska brigada. Budimo ponosni na našu hrvatsku vojsku, na naše hrvatske branitelje i sva naša postignuća u Domovinskom ratu. Hvala mom prijatelju i potpredsjedniku Vlade što je danas sa nama. Danas kada smo suočeni s raznim izazovima, možda se neki pitaju da li je to sve skupa vrijedilo. Ja kažem, jest, vrijedilo je. 30 godina koliko ima naša država u našim životima predstavlja možda dugo razdoblje, ali za državu to je tek početak. I ovih 30 godina puno smo toga već postigli. Možemo i moramo biti ponosni na svaki naš uspjeh. Ustrojili smo Hrvatsku vojsku koja danas jamči sigurnost i stabilnost Hrvatske i svih naših građana. Hvala predsjedniku Vlade, gospodinu Plenkoviću, koji jučer bio na Dračevcu, izrazio poštovanje i prema našim poginulima i prema našoj brigadi. Hvala mu i što mi je dao podršku u mandatu ministra obrane, što i danas prepoznaje važnost daljeg ulaganja u razvoj Hrvatske vojske. Hrvatska vojska danas je moćna, osposobljena i obučena. Dragi prijatelji i suborci, ostvarili smo naš san iz 90-ih godina. Postali smo članicom NATO-a i Europske unije, a prošle godine i predsjedali smo Vijećem Europske unije. Možda se danas čini da su neke stvari mogle biti bolje i uspješnije. To nećemo nikada saznati. Ali kroz stvaranje naše države dobili smo mogućnost da sami odlučujemo o našoj budućnosti. Našoj djeci osigurali smo bolju budućnost i zdravije temelje za uspjeh nego što smo ih mi imali početkom 90-ih. Svima nama ostaje da i dalje ulažemo u izgradnju i razvitak naše Hrvatske kako bi ona postala još bolje i ugodnije mjesto za život. Krenemo zajedno prema boljoj sutrašnjici uživajući u slobodi i miru koji smo zajedno stvorili. Dragi prijatelji, još jednom vam čestitam naš dan, 30. godišnjicu 4. gardijske brigade. Čestitam i sutra našim kunama njihovu godišnjicu brigade i na kraju ogromne čestitke cijeloj udrugi vodstvu 4. gardijske brigade na organizaciji obilježavanja 4. gardijske brigade. Hvala vam, živjela Hrvatska! Tajna paukove mreže nije otkrivena. Pauk je simbol sunca. Pauk je simbol tkanja, sjedinjavanja različitih elemenata i njihovog povezivanja sa središtem. Tkajući svijet, pauk u središte stavlja srce. Pauci, bojovnici 4. gardijske brigade, srcem za domovinu, istkali su našu slobodu i njihova veličina je tolika da je ništa ne može nadmašiti. Tolika da je ni jedno vrijeme neće i ne smije odnijeti. Jer oni su hrvatski ratnici svjetla. Da je ratnik pao i nema ga više, nemoj samo proći ko da ne postoji.
tu su hrabro pali prijatelji moji. Slušaj kako grmi, kako more pjeni, pitaju te jesu li zaboravljeni, za njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se nikad ne zaboravljaju, za njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se nikad ne zaboravljaju. Branili su zemlju i rame uz rame, ko ratnici svjetla, stali protiv tame, zato zora sviće, zato dan se budi, hvala im na svemu, slobodni smo ljudi. Poštovani članovi obitelji poginulih, nestalih i umrlih pripadnika 4. gardijske brigade, poštovani hrvatski ratni vojni invalidi, poštovani ratni zapovjednici 4. gardijske brigade, dragi moji pauci, uvaženi potpredsjedniče Hrvatskoga sabora, poštovani načelniče glavnog stožera, poštovani župane, gradonačelniče, gospodo generali, poštovani predsjedniče Udruge ratnih veterana 4. gardijske brigade, dragi prijatelji. U ime predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića i predsjednika Vlade Andreja Plenkovića i svoje ime čestitam vam jubilarnu obljetnicu ponosne i slavne 4. gardijske brigade. Čestitam vam vaš 30. rođendan. Brigada rođena na hrvatskom jugu prije 3 desetljeća okupila je u svojim redovima mnoge hrabre hrvatske branitelje koji se spremno odazvali zovu domovine i ostali na prvoj crti do posljednjeg dana Domovinskog rata. 3 desetljeća pauka
svijetli je niz najvećih pobjeda, časti i ponosa. Vrijeme ispisivanja najvažnijih stranica domovinske povijesti u kojima će zauvijek ostati upisani zlatnim slovima svi vi koji ste bili dio slavne i legendarne 4. gardijske brigade. Put momaka i djevojaka s crvenim beretkama, put je viteštva i časti hrvatskog vojnika na ponos hrvatskog naroda i svih budućih naraštaja. Nažalost, mnogi nisu dočekali slobodu. 196 poginulih i 4 nestalih pauka, kojih se danas sa posebnim pijetetom prisjećamo i zahvaljujemo im na žrtvi koju nikad nećemo zaboraviti. Drago mi je i posebno pozdravljam i naše mlade pauke, nasljednike legendarnih ratnika koji danas ponosno slave crvenu beretku u domovini i u misijama i operacijama diljem svijeta. Dragi mladi pauci, neka vam crvena beretka i oznaka legendarnih pauka zauvijek bude poticaj, baš kao što je bio i pripadnicima 4. brigade koji su u Domovinski rat krenuli sa svojim čuvenim geslom "U ovom ćeš znaku pobijediti". I pobjedili smo. Ostvarili smo stoljetni san hrvatskog naroda. Pripala nam je povijesna uloga koju smo dostojanstveno i časno ispunili pod vodstvom našeg prvog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Sad nam predstoji i nadalje se boriti za bolju i prosperitetniju budućnost. A u tome trebamo biti zajedno, baš kao što smo bili u Domovinskom ratu. I danas snagom našeg zajedništva uložimo napore i pobijedimo sve izazove s kojima se suočavamo i koji nam zasigurno i predstoje. U tom pogledu činimo sve kako bi Hrvatska postala onakva kakvu smo svi zajedno sanjali i za kakvu smo se borili. U ovoj prigodi želim istaknuti aktivnosti usmjerene prema čuvanju pozitivnih vrijednosti iz Domovinskog rata i izgradnje odnosa društva prema hrvatskim braniteljima. I u tom smislu posebno ističem naše partnerstvo i suradnju sa Udrugom veterana 4. gardijske brigade i zajedničke napore i postignuća. Prije 4 godine donijeli smo naš jedinstveni zakon o hrvatskim braniteljima. Intenzivirali smo stambeno zbrinjavanje, a zdravlje hrvatskih branitelja postavili smo kao jedno od najvišeg prioriteta područja našeg djelovanja. U 4 godine primjene zakona postignut je veliki napredak u skrbi za braniteljsko-stradalničku populaciju. Važno je naglasiti činjenicu da kao punopravna članica Europske unije po prvi puta koristimo europska sredstva za provedbu projekata, pa tako digitaliziramo arhivsko gradivo iz Domovinskog rata kako bismo sačuvali svoju povijest, ali ubrzali i olakšali sve postupke koji se tiču statusa hrvatskih branitelja. Osigurali smo više od 300 milijuna kuna iz Europskog fonda za regionalni razvoj za izgradnju i opremanje 4 veteranska centra u Hrvatskoj, koji će biti jedinstvena mjesta podrške i poboljšanja kvalitete življenja za hrvatske branitelje i njihove obitelji. I neće nas spriječiti ni potresi ni pandemije u nastojanju da osiguramo sve ono što odgovorno i odvažno radimo, a to je sigurna Hrvatska. A inspiracija u tom našem svakodnevnom radu ste nam vi, dragi hrvatski branitelji, vi, dragi pauci. I dragi prijatelji, vi ste najbolje jamstvo da je Hrvatska bila i jest sigurna zemlja, a i najbolji primjer kako se voli, brani i čuva domovina. Dragi prijatelji, budimo ponosni na sve ono što smo zajedno učinili. Budimo spremni na izazove koje nam donosi sadašnjost, ali sa optimizmom snažno kročimo u budućnost. Dragi pauci, neka vam je sretna 30. obljetnica vaše legendarne 4. brigade, udarne snage naše Hrvatske vojske. Hvala. Podrhtava plamen svijeće na stolu, a ona zgrčenog tijela sama u svom bolu
šapuće molitvu, jednu i još jednu, jedinu sinu. Na zidu sjena, čvrsta, stamena, njena, majka je to, srce je to, i vapaj, i drhtaj, a snaga. Pucnji na ratištu, život za domovinu, sin njen, jedini, bez svatovske svirke, bez potomstva, a ona majka baš se nadala. Majka je to, srce je to, i vapaj, i drhtaj, a snaga. Si mi bila pjesma što me zove, imala si krila za sve moje snove. Pa i kad nam uzmu kruh sa istog stola, ljubim tvoje suze, ljubim te do bola. Za sve što si dala, što je s nama cvalo, da ti kažem hvala, bit će uvijek malo. Pa i kad te spore, tvog se držim mola, ljubim tvoje bore, ljubim te do bola. Domovina moja, i kad mraz te stisne, vrela krv nek kola, ljubim tvoje kiše, ljubim te do bola. Sretna dok te gledam, slušam tvog slavuja, branim te i ne dam, čuvam od oluja. I u vedre dane jure naša kola, ljubim tvoje rane, ljubim te do bola. Uvijek si mi sta, draguj s bezbroj boja, plemenita, čista, domovina moja. I kad mraz te stisne, vrela krv ne kola, ljubim tvoje kiše, ljubim te do bola. Zahvalni smo danas i svim braniteljicama Lijepe naše, svim djevojkama, ženama Domovinskog rata, a na osobit način majkama naših branitelja.
na njihovoj neizmjernoj ljubavi, veličini i snazi vjere koje su svojom proživljenom patnjom i supatnjom pridonijele slobodi i budućnosti Hrvatske, ali i dobroti i plemenitosti na ovoj zemlji uopće, prepune bogoljublja i čovjekoljublja, živeći svoje duhovne vrijednosti u obiteljima, snaga su ljubavi hrvatskog identiteta. A veličanstveni ratni put 4. gardijske brigade ispisali su hrvatski vitezovi koji su mažuranićevski znali kako im kosti ne bi počivale u miru zavičaja, a da domovini nisu iskazali svoj osobni dug velik kao i sve što su ikada mogli i željeli postići. Garda je to koja je iz svoje duše izvlačila srčiku besmrtnosti i obdarila nas slobodom. A sloboda je najveći ljudski cilj. Ko zlato zemlje oni su bili. Croatia caritas est. Hrvatska je ljubav, istina i pomirba. Stine šta iz mora viri, ti se bura s jugom svadi pa se miri. To su stare kuće od 3 brata, tu je Vlaha i Donata, koji je tamo stoje vjekovima. To su stare kuće od 3 brata, tu je Vlaha i Donata, koje tamo stoje vjekovima. Ti na listu loze spavaš nesko dite, brižno pazi na nju stari velebite. Njeno plavo more krv je plava, naše kralja Tomislava, naših knezova i vitezova. Njeno plavo more krv je plava, naše kralja Tomislava, naših knezova i vitezova. Samo par koraka s gornjeg grada čućeš zvona Svetog Marka. Nek nam blagoslovi crveni su, kamen, more i ravni su, zna napusti bilu golubicu. Da na svaku našu stavi maslinovu granu, znamen vječne ljubavi i mira. Da obraviće čula oružja zlu, al znaj čovjek je čovjeku, da je Bogima žerga šta je
kada su 5. kolovoza 1995. godine pripadnici legendarne 4. gardijske brigade i 7. gardijske brigade Hrvatske vojske oslobodile kraljevski grad Knin. Točno u podne s Kninske tvrđave zavijorila se 20-metarska hrvatska zastava. Jest da je bilo teško, da teže nije moglo biti, ali je bilo časno da časnije nije moglo biti. General Ivo Jelić. Stina, u nidrima Knina, na njoj stijeg vijori, i s burom se bori. Ima jedna Stina, tu je voda mina, pogled mi je žeda, pa je jutrom gleda i niko je ne da, i niko je ne da. Ili su te i Ugari stari, ili su te i Turci i Mleci, tukli su te svakakvi barbari, čija li si svima reci. Ima jedna Stina, u nidrima Knina, kad i koru kruva, Barbara je čuva. Ima jedna Stina, tu je odavnina, na vrh svoje glave vije boje slave, crve ili plave, crve ili plave. Ili su te i Ugari stari, ili su te i Turci i Mleci, ili su te svakakvi barbari, čija li si svima reci. Ja sam Stina, kralja Zvonimira, Hrvatska sam od igra vikova, darujte mi, braćo, malo mira. Ja sam Stina, vaši pravi doba. Ja sam Stina, kralja Zvonimira, Hrvatska sam od igra vikova, darujte mi, braćo, malo mira. Ja sam Stina, vaši pravi doba. Nakon vojno-redarstvene akcije Oluja, hrvatski narod je slavio.
26. kolovoza 1995. godine vlakom slobode iz Zagreba u Split doputovao je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, a Split je otvorio srce. Šta mi preostaje još da vam obećam? Još uvijek stoji grad, heroj kraj Dunava, Vukovar grad. Što si preživio sve i što sa zemljom te dušman sravnio, a ti si se opet digao, heroju moj, heroju moj, u mome srcu si Hrvata će te obnovit i opet će sam u sjaju stajat, heroju moj. Još uvijek stoji grad, heroj kraj Dunava, Vukovar grad. Što si preživio sve i što ti napraviše, heroju moj. Sa zemljom te dušman sravnio, a ti si se opet digao. Hrvata
još od homerovskih vremena pjevali su najumniji i najuzvišeniji, uvijek ispred sebe stavljajući domovinske junake, znajući da veliku i nesebičnu snagu i hrabrost u obrani sviju mogu iskazati samo oni koji žive plemenitim duhom. Sve dragovoljce Domovinskog rata neka riječi naše zahvale, neka ih spoje sa zvijezdama.
cijenjeni svi, zaplovimo iz Splita morem mira uz veličanstveni orkestar Hrvatske ratne mornarice pod ravnanjem maestra Tonča Čičarića. Klapu Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj, uz sve nazočne glazbenike i umjetnike, uz vjeru, ustrajnost i nadu, vezujuću pleter zajedništva cijelu nam domovinu, jer jedino neraskidive niti svih tvojih boja jedina su tvoja snaga, domovino moja. Čuvajmo je, izgrađujmo je u zajedništvu, čuvajući spomen na njih koji su se žrtvovali. Nek nam živi jedina i premila Hrvatska. Večeras me, dobri ljudi, nemojte ništa pitati. Neka suze tiho teku, pa će manje boljeti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Otišao sam davna ja od doma moj, prešel u svet za glasom srca svoj. Rekla mi mati, sine jedini, čuvaj se i piši mi. Sišle su se već mnoge godine, a još u sebi čuvam spomene. Nema mi, nema kraja lepšega od Hrvatskog Zagorja. Došel u doma serci u Podbrajne, sebi mu pozval stare se pajdaše, popevali mu po sunce dok ne zajde, za rodnu grudu i za brege naše. Došel u doma serci u Podbrajne, sebi mu pozval stare se pajdaše, popevali mu po sunce dok ne zajde, za rodnu grudu i za brege naše. Popevali mu po sunce dok ne zajde, za rodnu grudu i za brege naše. Tu gdje borovi šume i gdje more se plavi, srce zaigra kada roženica se javi. Nikad nikom na svijetu
nikad neću te dati. Tu me rodila moja najdraža mati. Samo anđeli znaju kako je u raju. Samo anđeli nebeski. Samo anđeli znaju kako je u raju. Samo anđeli, a i svi što su jedno bar i su vidjeli. Što su jedno bar i su vidjeli. Oj ti vilo, vilo Velebita i našeg roda niko. Moja slava jeste nama sveta i tebi Hrvatiko. I vilo Velebita i našeg roda niko. Živila, premila, živila, premila, živila, oj premila, i vilo svih Hrvata. Živila, oj premila, i vilo svih Hrvata. Dalmacijo, moja rušo procvala. Dalmacijo, sva od zlata i bisera. Dalmacijo, pismo tebi pivanja, pismo ljubavi, s juga i sjevera. Dalmacijo, moja ružo procvana. Dalmacijo, sva od zlata i bisera. Dalmacijo, pismo tebi pivanja, pismo ljubavi, s juga i sjevera. Svaki grad naše more ima svoga lera. Lero, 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 lero. Svaki grad naše more ima svoga lera. Lero, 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 lero. Svaki grad naše more ima svoga lera. Lero, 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 lero. Svaki grad naše more ima svoga lera. Lero, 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 lero. Kad se sjetim, suza krene, zamirišu uspomene svake stope rodnog kraja i narodnih običaja. Prepozna ljepotu tvoju, što probudi ljubav moju. Kad sam s tobom, srce moje kuca jače, veliko je. Oj, Zagorje, mali si, Slavonijo, zlatna ti si. Herceg Bosno, srce
moru krene, ti se tada sjeti mene, mojoj pjesmi budi tema za sve one kojih nema. Ajde Istro i Zagorje, podignimo sve tri boje, zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima. Oj Zagoro, lijepa li si, Slavonijo, zlatna ti si, Hercegozo, srce ponosno. Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdravim ko velebitani lijepa li si. Lijepa li si. Oj Zagoro, lijepa li si, Slavonijo, zlatna ti si, Hercegozo, srce ponosno. Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdravi ko velebitani lijepa li si. Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada. Sve i dobro ustrojene i dobro opremljene. Ima jedna koja je udarna i to je 4.